Kako dodati fotografije i tekst na fotoproizvod? Kada uđete u kreator, pred vama se nalazi prazan proizvod. Izgled proizvoda možete promijeniti odabirom predloška iz menija s desne strane ekrana. Birajte među našim mnogobrojnim predlošcima sa različitim brojem fotki, sa tekstom ili bez teksta. Kada ste odabrali predložak s kojim ste zadovoljni, fotografiju možete odabrati iz galerije s lijeve strane ekrana. Fotografiju možete premještati po proizvodu tako što na nju kliknete i povučete je na drugi prostor za fotku. Fotku možete i kadrirati, tako da izgleda baš onako kako želite. Tekst možete dodati klikom na polje za tekst. Upišite željeni tekst, odaberite font, veličinu i boju po želji. Proizvodu možete promijeniti i podlogu, odabirom iz menija podloge s desne strane ekrana. Na kraju, proizvod nemojte zaboraviti spremiti. Odaberite snimi ili dalje u gornjem desnom kutu ekrana. Dajte proizvodu ime koje će vam pomoći da ga kasnije pronađete i odaberite dalje.